Nakon nekoliko godina istraživanja, pripremanja terena i rada sa raznim ustanovama, znači od grada, sveučilišta do različitih udruga i organizacija koje su ili nekad djelovale na području kartere ili imaju interesa djelovati ovdje, nekako smo to sve spojili, zapravo taj jedan vrlo kompleksni projekt koji nazivamo Kvartera, koji bi zapravo trebao biti jedan od legacy projekata EPK. Dakle, da nakon 2020. godine ovdje imamo vrlo zdravu i stabilnu samoodrživu situaciju, gdje u načelu ovo nije onda više samo odredište za noćni život, po čemu možda Riječani i Riječanke najviše poznaju ovaj dio grada, nego je to onda zapravo i mjesto za svakodnevno boravljanje, dakle dnevno nekako boravljanje ovdje u ovoj zoni. Da bi to bilo moguće, napravili smo niz intervencija, dakle od umjetničkih do prostornih, dakle do osnovnih infrastrukturnih zahvata, koji onda u načelu omogućavaju zapravo da se onda ovdje događaju programi poput ovog otvorenja danas. Slatko i slano, naravno za one koji ne znaju ili nisu imali prilike još do sada znati, riječ je o, znači, kanjonu Riječini, odnosno Riječini, to je taj slatki dio programskog pravca i slanog dijela koji je u načelu, dakle, zgrade Iveksa, Export drva i MOL Longo. Ono što je bio naš zadatak kao sveučilište u Rijeci koji je u biti koordinira ovaj cijeli programski pravac je da kroz taj jedan interdisciplinarni, pa dijelom čak i eksperimentalni pristup zapravo onda aktiviramo pojedine zone i pojedine objekte upravo na tom slatko i slano potezu kako bi zapravo udahnuli taj jedan novi život. U Kvarteru na Kvarteru danas je počeo zapravo dosta rano, 11 sati ujutro, imali smo dvije vođene šetnje, jedna je kretala sa konta i pričala je povijesti tog dijela grada i Riječine pa sve do Kvartera, a druga vodovodne ulice. Počele su ujutro i radne akcije čišćenja, imali smo niz volontera koji su ovdje uređivali prostor, počele su akcije oslikavanja prostora, street arta, pekao se roštilj, pčelarska udruga Milutin Barać je postavila košnice, jako nam je drago što smo uveli pčele zapravo u prostor Kvartera, održali su i predavanje o tome. U 19 sati imamo jedan mali eksperiment, naime kako smo se mi nazvali mjesni odbor Kvartera, ne misleći pritom da ćemo zaista osnovati mjesni odbor, ali želeći pozvati ljude koji ovdje žive, znači na širem području, da zapravo svojim odlukama, odnosno odlukama koje se njih tiču, odlučuju na način kako to radi mjesni odbor, dakle preuzmu na neki način stvar u svoje ruke u smislu poboljšanja kvalitete života. Biće ovdje jedan zapravo neformalni razgovor svih onih koji su spremni uključiti se u nekakvo aktivno promišljanje i onda i djelovanje da bi se ovaj prostor Kvartera i Ružića i vodovodne ulice učinio ugodnim i aktivnim za život. Ja sam Marko Smoljan i sudjelujem na projektu, dakle, mjesnog odbora Kvartera i sudjelujem u ime Kvartila uživo. Odradili smo danas dva vodstva, konkretno ja sam odradio dva vodstva, kolegica je također odradila još nekoliko vodstava. Jedno je bilo u 11 sati ujutro, te je zapravo išlo, dakle, pješke, gdje smo prošli zapravo Ružićevu ulicu, svrnuli pažnju na nekakve urbane inicijative, na nekakve prostorne zahvate koji se odvijaju, dakle, u sklopu mjesnog odbora Kvartera koji postoji virtualno, odnosno nekakvoj usmenoj predaji u digitalnom svijetu, ako ćemo reći, ne postoji praktično, u smislu, u administrativnom smislu. A druga ruta je bila biciklistička. Bicikla je također često podcijenjena, a ta druga tura imala je upravo na neki način za cilj afirmirati potencijal ovog prostora u smislu njegovog istraživanja, ne samo pješke, nego i biciklom. Biciklom, s obzirom da se većina ljudi zapravo boji i prometa. Ja sam Ivica Fajditić, predsjednik sam udruge Milutin Barać. Udruga je pčelara Rijeke i prstena grada Rijeke. Prezentirali smo, znači, udrugu i prezentirali smo urbano pčelarstvo. Na Kvarteru smo stavili tri košnice koje će ostati ovdje da skupljaju med po Kvarteru i okolici. Educirali smo malo ljude o kako pčele žive i njihov način života i šta nam koriste i šta mi njima štetimo. U Kvarteru bi trebalo puno truda i rada, znači da tu nešto da zaživi kao pčelarstvo u nekoj većoj količini, ali ne treba previše. Dovoljno je u ovom području i manji broj košnica da rade tu ulogu za koju su potrebne, to je oprašivanje. Pčele u Kvarteru i pčelarstvo u gradu Rijeci nisu baš kao urbano pčelarstvo nije baš previše zaživilo, sve su to samo inicijativni pčelinjaci, znači pčelari koji su pčelarili prije na rubovima grada Rijeke. U samom centru nemamo pčelinjake, znači grad ne stavlja pčelinjake na krovove kao neki europski gradovi. Mi to u Rijeci nemamo. Nadam se da će to zaživiti jednom prilikom. Evo, ovo je dobar početak ovdje da imamo na krovu tri košnice. Mi predstavljamo naš skateboard klub Kvarner. Akciju radimo
znači klupicu koja će biti skejtljiva. Znači kako je krenula revitalizacija Hartere, tako smo se mi uključili u akciju i za početak, kako je sada ovo prvi event u nizu, za početak radimo sada jednu klupicu koja će biti skejtljiva i sa novim podom ili fletom, kako mi zovemo, da bude betonski, da pokažemo naše potrebe kakve jesu za taj sport, za tu aktivnost. A u idućim eventima ćemo i dalje raditi druge elemente za skejter. Uz ovo što sada imamo radnu akciju, prikazivali smo i filmove domaće i strane produkcije, znači skateboarding, ali ne samo skateboarding kao vještina, trikovi i takve stvari, već i kako rade elemente ljudi, znači i taj dio priče, znači iza kulisa, ajmo to tako reći. Mi smo danas kao Radio Roža ovdje službeno glazbena podrška, cijeli dan uz naše prijatelje i kolege puštamo muziku i uveseljavamo ove divne ljude što tu rade. Od 11 sati do nekih 9 ćemo puštati muziku. U jednom trenu smo imali i live stream odavde, znači naša mozaična emisija Rožajik se emitirala ovdje i pričali smo sa isto tako tim vrijednim ljudima što su sve oni radili, to se emitiralo na našem radiju. Šta još reći o Harteri, jako nam je drag prostor, možda kao Roža nemamo neke posebne dodirne točke s njom, ali smo pojedinačno se naradili ovdje koje kakvih akcija od koncerata, festivala, zidanja, žbukanja, razbijanja kamenja i žbuke, te svašta nešto smo radili i evo, drago nam je da opet ovaj prostor živi. A to će kao oko 7,